dan i dobrodošli u novi video. U današnje vrijeme svima nam je potreban predah od trenutne situacije u kojoj se nalazimo, od negativnosti koja većinu ljudi preuzima bez pitanja, od loših vijesti, od problema, od briga, od stresa koji nam remeti i narušava kvalitet života. Kao mali predah, kao novi pogled na svijet, kao pomoć, nudim vam vođenu fantaziju uz koju se probajte upustiti i riješiti se misli kada vas počnu opsjedati. Za početak pretplatite se, opustite se i počnimo. Za početak udahnite kroz nos, ali na način da trbuh ispupčite što više možete. Zadržite dah nekoliko sekundi, te potom izdahnite kroz usta, uvlačeći stomak što više možete. Sada zamislite kako se nalazite na poljani puno i cvijeća. Osmotrite sve oko sebe ono što vidite, ono što osjećate, svaki miris i dodir svakog cvijeta koji se nalazi u vašoj blizini. Sada zamislite kako vidite ispred sebe veliku planinu. Vaš cilj je da se popnete na nju. Iako se u startu to čini kao težak zadatak, za vas on to nije. Penjete se lako i bez napora. Stigli ste na vrh planine, a na vrhu se nalazi lijepa koliba. Odlučujete ući u nju. Tamo vidite veliku kutiju. Otvarate je. U njoj nalazite misao koja vam najčešće pada na pamet u posljednje vrijeme. Koja je to misao? Izgovorite je na glas a sada odgovorite na sljedeća pitanja. Da li ova misao zaslužuje da se toliko često pojavljuje? Da li ona od mene zahtjeva neku trenutnu reakciju? Da li mogu nešto konstruktivno uraditi da riješim ovaj problem, ovu dvojbu, ovu misao koja mi iznova zaokuplja moj um? Kada ste odgovorili na ova pitanja, smjestite tu misao u oblak iznad sebe. Gledajte kako odlazi i kako se sa svojim odlaskom vraća mir u vaš um i vaš život. Izađite iz kolibe. Spustite se niz planinu. Dođite na poljanu i sa udahom i izdahom vratite se u sada i ovdje. Svaki put kada vas neka misao počne opsjedati, sjetite se ove vježbe i koristite je da biste se oslobodili njenog stiska. Vidimo se u sljedećem videu.